Mladi i kreativnost često idu ruku pod ruku. Ova grupa studenata s odjela za komunikologiju Dubrovačkog sveučilišta nastoji iz mora aktualnih i zanimljivih tekstova izvući one koji će pobuditi interes njihove publike. Jedan od načina za ostvarivanje tih ideja su i tiskani mediji. U ovom slučaju to je studentski list Punkt. Posao je zahtjevan, ali nam nije na teret, kažu studentice 3. godine studija Mediji i kultura društva, okupljene oko projekta lista. Dapače, u njemu i uživaju, a i korisna im je praksa za buduće zanimanje. Prikupiti i urediti i grafički oblikovati teme koje bi zanimale većinu studenata glavna je zadaća maloga uredništva. Naravno, nikad ne mogu svi biti zadovoljni, ali mislim kad bi svi bili zadovoljni da opet to ne bi bilo dobro. Znači, naši kritičari su i profesori, i studenti, i drugi zaposlenici sveučilišta, ali ako mi napravimo dobar posao da informiramo, obrazujemo i zabavimo studente i ostale djelatnike sveučilišta, da pritom nikoga ne uvrijedimo, mislim da smo napravili ono što smo zacrtali. Neovisnost uređivačke politike odlika je Punkta. Financira ga studentski zbor sveučilišta, koji izdvaja novac za najmanje 4 broja godišnje. Svi studenti imaju priliku sudjelovati u stvaranju, a onima koji ne znaju o čemu bi pisali, uredništvo savjetuje koje bi područje i teme trebalo obraditi. Teško je, nekad moramo i vući druge za rukav da nešto napišu, zato što je to naravno volonterski rad. Radovi koji svoje mjesto nisu uspjeli pronaći u tiskanom Punktu objavljuju se na internetu, u elektroničkom obliku studentskog lista. Ideje najčešće nastaju spontano, uz kavu u kafiću koji vesela i uigrana ekipa Punkta vidi kao malu, ali učinkovitu redakciju. Tu mogu čuti i mišljenja čitatelja. Čitam obavezno. Što mislite kako? Mislim da je odličan, zašto ga pišu studenti i ne može biti bolji. Pa čitam Punkt, mislim da je za studentsku novinu sasvim u redu, ali uvijek ima mjesta za napredovanje, te se sa veseljem očekujem nove studentske godine sa novim i kvalitetnim Punktom. Uredništvo je otvoreno za prijedloge i želje čitatelja. Novi broj, najavljen za svibanj, ponudit će najsvježije uratke male radionice velikih novinarskih nada.